بسم الله الرحمن الرحيم U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Posljednje što je u narodu ostalo od nauke ranijih vjerovjesnika je poruka. Ako se ne budeš stidio, onda radi šta god hoćeš. Posljednje riječi koje je izgovorio Ibrahim a.s. kada je bačen u vatru bile su: Allah mi je dovoljan, divan li je on pomagač. Zlo vjeri dolazi od trojice, fakiha griješnika, vladara nepravedna i muđtehida neuka. Najveće zlo za nauku je zaborav, a njeno upropaštavanje je da o njoj raspravlja s onim koji je ne shvaća. Znak imana, ispravnog vjerovanja, je ljubav prema ensarijama, medinjanima. A znak licemjerstva je mržnja prema njima. Znak raspoznavanja nas vjernika od licemjera je klanjanje u džematu jacijskog i sabahskog namaza. Ajet koji govori o Allahovoj veličini glasi: Reci, hvala Allahu koji nije sebi sina uzeo i koji u vlasti druga nema i kome zbog nemoći zaštitnik ne treba. Veličaj ga hvaleći. Tri su svojstva po kojima se raspoznaje licemjer. Kad govori, laže, kad obeća, ne ispuni, i kad mu se nešto povjeri, iznevjeri. Hladite jelo prije upotrebe, to jest prinosite ga ohlađeno na sofru, jer u vrelome jelu nema bereketa. Na sudnjem danu, najudaljeniji od Allahove milosti i blagoslova, bit će onaj koji drugima daje savjete, a sam radi ono što mu nije dopušteno. Allahu najmrže, a ipak dozvoljeno djelo je razvod braka. Allahu najmrži čovjek je zagriženi svadljivac. Allahu je najmrži čovjek čiji je vanjski izgled bolji od njegovih dijela. Odjeća mu je kao kod Allahovih poslanika, a poslovi kao kod silnika. Obavijestite mene o potrebama čovjeka koji nema mogućnosti da se sam obrati, jer onome ko to uradi, Allah će na sudnjem danu učvrstiti noge preko sirat čuprije. Allah neće primiti pokajanje onoga koji ubije vjernika bespravno. Allah neće primiti djelo onoga koji u vjeru unosi novotarije, sve dok se tih novotarija ne okani. Dođe mi glasnik moga stvoritelja i obavijesti me da će svaki od mojih umrlih sljedbenika ući u džennet, ako ne bude Allahu druga pripisivao. Došao mi je Džibril i rekao: Muhammede, živi kako hoćeš, ipak ćeš umrijeti. Voli koga hoćeš, ipak ćeš se s njime rastati. Radi šta hoćeš, ipak ćeš prema tome biti nagrađen ili kažnjen. Znaj da vjernik noćnim bdijenjem radi ibadeta postiže dostojanstvo kod Allaha i da je njegova veličina u neovisnosti od ljudi. Smirenost je od Allaha, a žurba od šejtana. Želiš li da ti srce bude blago i da ostvariš svoje želje? Budi milostiv prema siročetu, pomiluj ga po glavi i nahrani onim čime se ti hraniš. Srce će ti biti blago i svaka će ti se želja ispuniti. Isticati Allahove blagodati znake zahvalnosti, a to ne činiti znake neznaboštva. Ko nije zahvalan na malom, neće biti ni na velikom. Ako nije zahvalan ljudima, neće biti zahvalan ni Allahu. Složna zajednica je milost Allahova, a razdor u zajednici je kazna i patnja. Popunite prvi saf u namazu, pa zatim sljedeći.
a ako koji saf ostane nepopunjen, neka to bude posljednji. Odazovite se ovom pozivu kada se pozovete. Misli se na ženitbu kada su ispunjeni uslovi. Zaključavajte kućna vrata i pokrivajte posude u kome je hrana, a posuđe s vodom stavljajte na mjesta iznad zemlje. Ugasite svjetiljke, jer tek tada neće šejtanima biti dopušteno da vam naškode i štetu nanesu. Allahu najmilije djelo poslije izvršavanja farzova je obradovati muslimana. Allahu je najdraže ono djelo na kojem se ustraje, makar bilo i maleho. Allahu je najdraže djelo da umreš vlažnog jezika čineći zikr, spominjući Allaha dželešanuhu. Allahu je najdraže djelo čuvanje jezika. Allahu su najdraža djela, klanjanje namaza na vrijeme, pokornost roditeljima i borba na Allahovom putu. Allahu su najdraža djela, nahraniti gladna siromaha, odužiti mu dugove i riješiti ga briga i tegoba. Džamije su Allahu najdraža mjesta. Allahu je najdraži onaj dom u kojem se nalazi zbrinuto siroće. Allahu je najdraži džihad, reći istinu pred nepravednim vladarem. Davudov namaz i Davudov post Allahu su najdraži. Spavao bi jednu polovinu noći, jednu bi trećinu probdio klanjajući na filu namaz, a zatim bi jednu šestinu noći spavao, u postu je provodio svaki drugi dan. Allahu je najdraži čovjek koji najviše koristi svojoj porodici. Allahu je najdraži njegov rob koji je najljepše naravi. Četiri su riječi Allahu najdraže. Subhanallah, velhamdulillah, vela ilahe illallahu wallahu ekber. Veličina pripada Allahu i hvala pripada Allahu. Nema drugog Boga osim Allaha, On je najveći. Sa kojom god od ovih riječi počneš, neće ti naškoditi. Najdraže riječi svevišnjem Allahu su kad njegov rob izgovori Subhanallah ve bihamdihi. Veličina i hvala pripadaju samo uzvišenom Allahu. Allah voli čovjeka koji je velikodušan kad prodaje, velikodušan kad kupuje, velikodušan kad vraća dug i velikodušan kad ga naplaćuje. Kad prodaje robu, traži umjerenu cijenu. Kad kupuje, nudi odgovarajuću ponudu i dugove na vrijeme vraća. Dužnike ne tereti, već je blag prema njima i odlaže im rate plaćanja prema potrebi. Želi ljudima ono što želiš sebi. Prijatelja voli umjereno, jer se može desiti da ga jednog dana zamrziš. A mrzi umjereno onoga koga mrziš, jer se može desiti da ti jednoga dana postane prijatelj. Allahu je najdraži između vas, najumjereniji u ishrani i tjelesno najlakši. Volite Arape zbog tri stvari, što sam ja Arap, što je Kur'an na arapskom jeziku i što će stanovnici dženneta govoriti arapskim jezikom. Čini dobro svom susjedu, bit ćeš vjernik. Želi drugom ono što sebi želiš, bit ćeš musliman. Oblačite lijepu odjeću i uredite vaše jahače životinje i prevozna sredstva, tako da izgledate kao da ste prvaci u narodu. Bojim se za svoje sljedbenike poslije moje smrti za troje, nepravednih vladara, vjerovanja u zvijezde, praznovjerja, i negiranja sudbine Božijeg određenja.
Vladarevo primanje poklona je nedozvoljeno sticanje imovine, a sudijino primanje mita je kufr. Najviše se bojim za svoje sljedbenike, velikih stomaka, pretjeranog spavanja i ljenosti. Svoje poslove i djela radite samo u ime Allaha, jer Allah prima samo iskrena i u njegovo ime urađena djela. Najviše se plašim za svoje sljedbenike od licemjera, koji je dobar govornik. Izvrši amanet prema onome ko ti ga je povjerio, to jest, čuvaj tajnu ili povjerenu stvar, i nemoj iznevjeriti onoga ko je tebe iznevjerio. Izvršavaj ono čime te je Allah zadužio, bit ćeš najpobožniji čovjek. Kloni se onog što je Allah zabranio, bit ćeš najbogobojazniji. Budi zadovoljan onim što ti je Allah dodijelio, bit ćeš najbogatiji. Moj me je stvoritelj odgajao i najljepši mi odgoj dao. Odgajajte svoju djecu u znaku ova tri svojstva. Da vole poslanika, da vole njegovu porodicu i da uče Kur'an. Odista, oni koji znaju Kur'an i vladaju se po njemu, bit će pod Allahovom zaštitom, sa njegovim poslanicima i odabranim robovima, onoga dana, kada osim njegove neće biti druge zaštite. Ustrajte u vršenju hađa i umre, jer ova dva ibadeta otklanjaju siromaštvo i grijehe, kao što vatra uništava hrđu sa gvožđa. Poslije objeda spominjte Allaha i klanjajte namaz. I nemojte odmah poslije jela ići na spavanje, kako vam srce ne bi postala surova. Šta mislite, pita alejhis selam ashabe, kad bi jedan od vas imao pred vratima rijeku, pa se u njoj svaki dan pet puta kupao, da li bi na njemu ostalo nečistoće? Prisutni odgovoriše, ne bi Allahov poslaniče. Alejhi selam će na to. Tako je iz pet dnevnih namaza. Allah njima potire vaše grijehe. Četvorici ljudi Allah neće dozvoliti da uđu u džennet, niti će im dati da okuse džennetske blagodate. Notornom pijanici, korisniku kamate, onom koji bespravno troši imovinu siročadi i onom koji je neposlušan prema svojim roditeljima. Četiri dove neće biti odbijene. Dova hađije dok je na putu, dova gazije dok je u ratu, dova bolesnika dok ne ozdravi i dova brata za brata u odsutnosti. Od ovih dova najprije će biti primljena dova brata koji se moli za odsutnog brata. Kome budu dodijeljene četiri sljedeće blagodate, dato mu je dobro ovog i budućeg svijeta. Jezik koji Allaha spominje, srce koje je zahvalno, tijelo koje strpljivo podnosi teškoće i žena koja zbog svoje čestitosti čuva ugled i svoga muža i njegovu imovinu. Veliku nesreću za čovjeka predstavljaju sljedeće četiri mahane. Oko tvrdo na suzi, bezosjećajno srce, nezajažljiva pohlepa i trajna, nezasitna želja. Veliku sreću za čovjeka predstavljaju sljedeće četiri blagodati. Čestita i poštena žena, poslušna djeca, iskreni prijatelji i zarađivanje opskrbe u mjestu boravka. Onoga ko bude imao ova svojstva, Allah će sačuvati od džehennemske vatre i od prokletog šejtana. Ko u prohtjevima vlada sobom, ko strahuje od Allahove kazne zbog vjerskih prekršaja, grijeha,
Ko odustane od nečeg za čim pohotno čezne i ko se savlada u srdžbi. Osoba kod koje se nalaze ova četiri svojstva pravi je licemjer, a kod koga se nađe jedno od njih, on posjeduje svojstvo licemjerstva, dokle god ga se ne okani. Kad govori laže, kad obeća prevari, kad mu se nešto povjeri iznevjeri i kad je u sporu, ponaša se nemoralno. Četiri osobine se teško mogu naći kod čovjeka. Šutnja kao početni oblik pobožnosti, skromnost, zikr, spominjanje Allaha Đelešanuhu i zadovoljstvo s malim. Četvorici ljudi dospijevaju nagrade za dobra djela i poslije njihove smrti. Onome koga smrt zateče na Allahovom putu, onome koji stečeno znanje prenosi na druge, nagrada dospijeva dok traje to znanje. Onome koji nešto ostavi u zadužbinu, u vakufi, nagrada teče dok traje ta zadužbina. I onome koji ostavi dobro odgojeno dijete, da se moli za njega. Četvoro se ubraja u džennetske dragocjenosti. Sadaka, koja je tajno dijeljena. Prikrivanje nedaće, tegoba. Čuvanje rodbinskih odnosa i riječi koje treba često izgovarati. La havle vela kuvete illa billahil alil azim. Duše su kao mobilizirana vojska. One koje se poznaju, sakupljaju se u jednu grupu. A one koje se ne poznaju, mimoilaze se i bježe jedna od druge. Od znanja jednog učenjaka najmanje koristi imaju njegova porodica i njegovi susjedi. Najpobožniji čovjek je onaj koji ne zaboravlja grob i patnje u njemu, koji se odriče ovosvjetskih užitaka, koji odabire ono što je trajno i vječno nad onim što je kratkotrajno i prolazno, koji sutrašnji dan ne ubraja u započeti i koji je svakog časa spreman za smrt, tako da već sebe zamišlja među umrlima. Dobra djela, za koja se najbrže postiže nagrada, jesu dobročinstvo i održavanje rodbinskih odnosa, a zla djela, za koja se najbrže zaslužuje kazna, jesu nasilje i kidanje rodbinskih odnosa. Najbrže se usišava dova odsutnih ljudi, jednoga za drugoga. Najsretniji i najdostojniji čovjek moga zauzimanja, šefaata na sudnjem danu, bit će onaj koji bude izgovarao iskrena srca La ilahe illallah. Najgori je kradljivac onaj koji potkrada svoj namaz. Ukoliko ne izvršava kako treba ruku i seđdu, i što ga ne obavlja bez potrebne skrušenosti. Od mojih sljedbenika najviše će me voljeti oni koji će doći poslije mene. Neki od njih bi voljeli da su me mogli vidjeti više nego svoj imetak i porodicu. Najteža iskušenja su imali vjerovjesnici, a zatim njima slični dobri i pobožni ljudi. Čovjek podnosi udarce i nevolje prema snazi svoga vjerovanja. Ako mu je vjera čvrsta, iskušenje će biti teže, a ako mu je vjera slaba i površna, iskušenje će biti srazmjerno snazi njegova vjerovanja. Nevolje i iskušenja će pratiti čovjeka sve dok, hodajući po zemlji, ne postane bezgrešan. Najžalosniji na sudnjem danu bit će onaj čovjek kome je bilo omogućeno da stiče znanje na ovom svijetu, a on to nije činio. I onaj koji je druge poučavao, i oni se tim znanjem koristili, a on sam nije. Najteža Allahova kazna na sudnjem danu stići će one koji su smatrali da mogu u stvaranju Allaha oponašati.
Najtežu kaznu na sudnjem danu iskusit će oni koji su na ovom svijetu najviše ljude zlostavljali. Najtežu kaznu na sudnjem danu će iskusiti nepravedni vladar. Najtežu kaznu na sudnjem danu će iskusiti onaj koji je provodio dane u besposličarenju. Najtežu kaznu na sudnjem danu će imati onaj za koga su ljudi mislili da je dobar, a u stvari u njemu nije bilo nikakva dobra. Najjačiji je među vama onaj koji sebe u srdžbi može savladati, a najblaži je među vama onaj koji prašta onda kada bi mogao kazniti. Najnesretniji je onaj koga prati bijeda na ovom i kazna na budućem svijetu. Allahu je najzahvalniji onaj čovjek koji je najzahvalniji ljudima. Kunem se Allahom i prizivam ga za svjedoka da mi je rekao melek Džibril: O Muhammede, notorni alkoholičar je odista sličan idolopokloniku. Zakonom regulišite i objavite stupanje u brak. Moji su drugovi, ashabi, kao zvijezde. Za kojim god pođete, bit ćete na pravom putu. Izvor svake bolesti je prehlada. Uredite svoj život kako treba na ovom svijetu, a radite za budući svijet kao da ćete sutra umrijeti. Kad govoriš, lijepo govori. Islamski pozdrav nazivaj, rodbinu pomaži i obilazi. Klanjaj noću kad svijet spava, ući ćeš u džennet spašen i siguran. Budi pokoran svakom pravednom vladaru, klanjaj za svakim ispravnim imamom i nemoj grditi nikoga od mojih drugova. Najljepša zarada je ona koju čovjek svojom rukom zaradi, kao i trgovina u kojoj nema prevare. Objelodanite vašu ženidbu, a vjeridbu držite u tajnosti. Među najveličanstvenije ajete u Kur'anu spada ajetul Kursi. Među ajetima koji najizrazitije govori o pravednosti je ajet Innallahe ya'muru bil adli vel ihsani. Allah naređuje pravednost i dobročinstvo. Ajet koji uliva najviše straha jeste Femen ya'mal miskale zerretin sharra yara. Ko uradi zla koliko jedan trun, vidjet će ga. Najveću nadu izražava ajet Ja ibadijel ledine esrefu ala enfusihim la ta'natu min rahmetillah. O robovi moji, koji ste se ogriješili prema sebi, ne gubite nadu Allahovu milost. Allah oprašta sve grijehe, On zaista mnogo prašta i On je milostiv. Najviše prava nad ženom ima njen muž, a najviše prava nad čovjekom ima njegova majka. Najbrižniji čovjek je vjernik, koji se istovremeno brine o ovo svjetskim i ono svjetskim poslovima. Najblagoslovljenija žena je ona koju je najlakše opskrbiti. Objavljujte stupanje u brak vjenčavanjem u džamijama. Zatim upotrijebite i defove, to jest, proveselite se. Utječem se Allahu da me sačuva od nevjerovanja i duga. Nazivajte jedni drugima selam, pa ćete se voljeti. Nazivajte selam, dijelite hranu gladnima i budite braća, kao što vam je Allah naredio. Među najvrijednija djela se ubrajaju obradovati svoga brata, pomoći mu da vrati dug i nahraniti ga. Poslije vjerovanja u Allaha, najvrijednije djelo je ispoljavati ljubav prema ljudima. Među najbolja djela se ubrajaju
voljeti u ime Allaha i prezirati u ime Allaha. Među najvrednija djela se ubrajaju klanjati namaz na vrijeme, činiti dobro roditeljima i biti im pokoran i boriti se na Allahovom putu. Najbolje djelo je zarada stečena na dozvoljen način. Najbolje vjerovanje je voljeti u ime Allaha, prezirati u ime Allaha, uposliti jezik spominjanjem uzvišenog Allaha, željeti ljudima ono što želiš sam sebi, čuvati se da im ne učiniš ono što sam sebi ne želiš i govoriti samo ono što je dobro, ili u protivnom šutjeti. Najbolji iman je znati da je Allah uz tebe, gdje god se ti nalazio. Najbolji je džihad da se čovjek bori protiv svojih prohtjeva, nefsa i svojih strasti. Najbolja je dova da od Allaha tražiš oprost grijeha i zdravlje na ovom i na budućem svijetu, jer ako ti se ova dva dobra daruju na oba svijeta, bit ćeš sretan i spašen. Najbolji je dinar koji čovjek potroši za svoju porodicu, zatim dinar koji čovjek potroši za svoju jahaču životinju na Allahovom putu i dinar koji čovjek potroši pomažući svoje prijatelje u ime uzvišenog Allaha. Najbolja je sadaka nahraniti gladne. Najbolja je sadaka da dijeliš od svoje imovine kada si zdrav, kao i onda kada si prinuđen da štediš nadajući se bogatstvu, a bojeći se siromaštva. Ne smiješ oklijevati s time da bi, kada ti duša dođe pod grlo, počeo poručivati, dajte ovoliko tome, a toliko onome, jer imovina i onako pripada nasljednicima. Najbolja je sadaka da musliman stekne znanje, pa tom znanju poduči svoga brata muslimana. Među najbolja dobra djela ubraja se čuvanje jezika. Najbolja je sadaka vodom napajati žedne. Jedno od najvrednijih dobrih djela je dobaviti vodu i vodom snadbijevati stanovnike jednog mjesta, kao na primjer napraviti vodovod, iskopati bunar i navesti kroz polje vodu, kojom će se napajati i koristiti ljudi i životinje. Najbolja sadaka je ona kojom čovjek neće ugroziti ni sebe, ni svoju porodicu. Gornja ruka bolja je od donje ruke. Kada dijeliš, prvo počni od onih koje si dužan izdržavati. Kod Allaha će na sudnjem danu najviši stepen imati oni koji su ga mnogo spominjali. Među najljepše ibadete moga ummeta ubraja se učenje Kur'ana gledajući u tekst. Traženje nauke je najbolji ibadet. Najbolji je ibadet razumijevanje šerijata, a najispravnije vjerovanje je bogobojaznost. Jedan od najboljih ibadeta je učiti Kur'an. Najbolji je posao koji se radi s dobrom i iskrenom namjerom. Najbolji način posjete bolesniku je ne zadržavati se dugo kod njega. Najviša dobrota i velikodušnost je da obilaziš onoga ko tebe ne obilazi, da dadneš onome koji je tebe odbio i da oprostiš onome koje tebi nepravdu učinio. Najbolji musliman je onaj od čijeg su jezika i ruku mirni i sigurni drugi muslimani, a najbolji je vjernik onaj koji je najljepše naravi. Najbolji muhađir je onaj koji se čuva Allahovih zabrana, harama, a najveći borac, muđahid, je onaj koji se bori protiv svojih strasti u ime uzvišenog Allaha. Među najbolje vjernike ubraja se čovjek koji je blag kada prodaje i kupuje, i blag kada vraća i potražuje.
Najbolji vjernik je onaj koji se bori na Allahovom putu svojim životom i svojim imetkom. Zatim vjernik koji se izoluje od svijeta da bi se očuvao od svega što je Allah zabranio, te da bi druge ljude poštedio od zla koje bi im možda mogao nanijeti. Spašen i sretan onaj ko je umom obdaren. Biće sretan onaj ko se uputi na put spasa, islama, te kojim život bude umjeren i on bude zadovoljan s takvim životom. Rob, predan Allahu Đelešanuhu, je najbliži svome gospodaru kada je na seždi. Učeni ljudi su najbliži stupnjevima vjerovjesnika. Praštajte ljudima pogreške, osim oni koje su kažnjive šerijetom. Darežljivom praštajte njegove greške, jer kad on posrne, Allah ga prihvati za ruku, uzima u zaštitu. Među najveće grijehe se ubrajaju Allahu druga pripisivati, bespravno ubiti čovjeka, biti nepokoran prema roditeljima i krivo svjedočiti, lagati. Najstariji brat zauzima mjesto oca. Često spominjite smrt, jer će vam to odstraniti grijehe i učiniti vas umjerenim prema ovom svijetu. Ako se sjetite smrti kada ste u bogatstvu, ona će vam omrznuti njegovu slast. A ako je se sjetite u siromaštvu i bijedi, ona će vam donijeti zadovoljstvo u onom što imate. Mnogo učite Kur'an u vašim kućama, jer zaista će u kući u kojoj se Kur'an ne uči biti malo dobra, a mnogo zla. Ta će porodica živjeti u oskudici i siromaštvu. Mnogo donosite salavate na mene, jer će vam donošenje salavata biti razlog za oprost grijeha. Molite Allaha za povećanje moga položaja i za posredovanje kod njega, jer moje posredovanje kod Allaha je moj šefaat vama. Petkom i uoči petka donosite salavate na mene. Ko to bude radio, ja ću mu biti svjedok i zagovornik na sudnjem danu. Najplemenitiji čovjek je onaj koji je najbogobojazniji. Poštujte učene ljude, ulemu, jer su oni nasljednici Allahovih vjerovjesnika. Ko poštuje učene ljude, taj ujedno iskazuje poštovanje Allahu i njegovom poslaniku. Hoćete li da vam kažem pomoću čega ćete ući u džennet? Borbom protiv neprijatelja, pružanjem gostoprimstva putniku, gostu, brigom o namazu i namazskim vaktovima, uzimanjem abdesta u hladnim noćima i dijeljenjem hrane gladnim. Hoćete li da vam kažem koji je najlakši i najugodniji ibadet? To su šutnja i lijepa narav. Hoćete li da vam saopćim nešto? Kada nekog od vas zadesi ovo svjetska tegoba ili nesreća, neka prouči ovu dovu, pa će mu se ukazati izlaz iz te situacije. To je dova Yunus alejhiselama, kad je bio u utrobi ribe. La ilahe illa ente, subhaneke inni kuntu minez zalimin. Nema drugog Boga osim tebe. Slava tebi. Ja sam se doista ogriješio prema tebi. Oprosti mi. Hoćete li da vam kažem ko je od vas najjači? Onaj ko sebe može savladati u sržbi. Videći alejhi selam u džamiji jednog ashaba, Ebu Umamu, zabrinuta i tužna, upita ga: hoćeš li da te poučim riječima koje, ako ih budeš izgovarao, Allah će od tebe odagnati brige i pomoći ti da vratiš dugove? Hoću Allahu poslaniće, odgovori Ebu Umame. Tada mu alejhi selam reče: kada osvaneš i kada omrkneš,
svakim danom prouči ovu dovu: Gospodaru, tebi se utječem, da me sačuvaš od brige i tuge, da me sačuvaš od nemoći i ljenosti, da me sačuvaš od straha i škrtosti, te da me sačuvaš od dugova da me ne pritisnu i od ljudi da mi zlo ne nanesu. Šejtan je danas potpuno žalošćen, jer je izgubio svaku nadu da će mu se ikad iko klanjati u ovom vašem gradu, u Mekki. Ali će ga obradovati ako mu se budete pokoravali, makar i u sitnim stvarima. Ove riječi izrekao je alejhi selam u svom govoru na Arefatu, prilikom oprosnog hadža. Hoćete li da vas obavijestim o poslu koji je bolji od posta, namaza i sadake? Pitaše alejhi selam ashabe. Ovdje se misli na post i namaz koji su na fila, a ne farz. Hoćemo Allahov poslaniće, odgovoriše oni. Na to će poslanik: Izmirite zavađene, jer su nered i zlo koje i svađe nastaju kao britva. Ebu Derda radi Allahu anhu, prenosilac ovog hadisa, kaže da je Muhammed a.s. dodao još i ove riječi: Ne mislim kao britva koja dlaku brije, već kao britva koja vjeru sjeća. Oblačite bijelu odjeću, jer je ona čista i lijepa, i u nju zamotavajte vaše mrtve. Onaj koji sam sebe udavi, davit će ga u vatri, a onaj koji se objesi, vješat će ga u vatri. Gospodaru, uništi njegovo carstvo, kao što je on pocijepao i uništio moje pismo. Ovo se odnosi na perzijskog vladara koji je poderao alejhisselamovo pismo, ne htijući ga ni pročitati. Kako je poznato, perzijsko se carstvo ubrzo srušilo pod naletom Arapa. Sklanjaj s puta ono što svijetu smeta, to će ti se zaista ubrojiti u sadaku. Povjerljivost donosi opskrbu, a obmana dovodi do bijede i siromaštva. Sigurnost i zdravlje su dvije Allahove blagodati, koje se kod većine ljudi zanemaruju i zaboravljaju, to jest, ne zna im se vrijednost dok se ne izgube. Ja sam prvi koji će se zauzimati na sudnjem danu, i prvi čije će zauzimanje biti primljeno, rekao je Muhammed a.s. Ja i staratelj siročeta, bit ćemo u džennetu zajedno ovako, pokazao je alejhi selam prstima. Umjerenost i promišljenost su od Allaha, a žurba je šejtanski posao. Uzvišeni Allah je dao dvije garancije mojim sljedbenicima, da ih neće kazniti dok sam ja među njima, i da ih neće kazniti dokle god oni traže oprosta. Kada ja napustim ovaj svijet, oporučit ću im istigfar, da traži oprost sve do sudnjeg dana. Čini dobro sebi, onako kako ti ga Allah čini. Moj prijatelj, Melek Džibril, oporučio mi je nekoliko dobrih dijela. Oporučio mi je da se na Allahovom putu ne bojim ničijeg prijekora i da govorim istinu, makar i gorka bila. Prva grupa ljudi koja će ući u džennet sjaće kao pun mjesec 14. noći, a oni koji će za njima doći, bit će kao zvijezda plamteća koja na nebu najviše sja. To su oni čija su srca čista i složna, kao jedno srce, i među kojima nema nesloge, mržnje i zavidnosti. Prvo, što ćemo u ovom mubarek danu raditi, to je da klanjamo bajram namaz, zatim ćemo se vratiti kućama i poklati kurbane. Ko tako uradi, postupio je po mom sunnetu. Prvo, što je zabranio moj gospodar, poslije obožavanja kipova, jeste upotreba alkohola
i svađanje s ljudima. Prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu je namaz, a prvo zbog čega će se ljudima suditi je ubistvo. Prva stvar za koju će čovjek na sudnjem danu polagati račun je namaz, pa ako mu namaz bude dobar, dobra su mu i ostala djela. A ako mu namaz bude loš, loša su mu i ostala djela. Prvo čega će nestati kod mojih sljedbenika je stid i povjerenje. Prvo o čemu će se suditi na sudnjem danu je krv i ubistvo. Prva džamija koja je podignuta na zemlji je Mešdžidul Haram, Kaba u Mekki, a zatim Mešdžidul Aksa u Kudusu, Jeruzalimu. Adem alejhisselam je prvi udario temelje Allahovom hramu, Kabi, Bejtullahu, u njemu klanjao i oko njega obilazio, tavaf činio. Među prvima će u džennet biti pozvani oni koji su Allahu stalno zahvaljivali na njegovim blagodatima i bili mu odani u nevolji i oskudici. Prvi koji će se na sudnjem danu zauzimati kod Allaha i moliti ga da oprosti vjernicima, bit će vjerovjesnici, zatim učeni ljudi, pa onda šehidi, borci koji su živote dali na Allahovom putu. Kada su ashabi upitali alejhisselama koji je džihad najbolji, on im je odgovorio, reći istinitu riječ pred vladarom nepravednim i nasilnim. Kome je od vas draža imovina njegovog nasljednika nego što je vlastita? Upitao je alejhisselam ashabe. Allahov poslaniće, odgovorili su ashabi, nema među nama nikoga da mu vlastita imovina nije draža od imovine njegovog nasljednika. Na to će poslanik. Čovjeku pripada onoliko koliko je on još za života u dobre svrhe potrošio, a imovina njegovih nasljednika je ono što iza njegove smrti ostane. Ako jedan imam, zaboravivši se, klanja pred džematom džunup, ne okupan, za džemat je namaz ispravan, a on kad se sjeti, okupat će se i ponoviti dotični namaz. Isti je slučaj ako bi imam, zaboravivši se, klanjao bez abdesta. Žena koja stavlja na glavu periku, obmanjuje, a svaka je obmana zabranjena. Ženi koja zatraži od svog muža razvod braka, bez opravdanog razloga, bit će uskraćeni džennetski mirisi, to jest, neće ući u džennet. Žena koja ostane kod svoje djece poslije smrti muža, bit će sa mnom u džennetu. Ženi, kojoj umre troje djece, to će biti zaštita od vatre. Žena, koja umre, a njen muž bude zadovoljan s njom, ući će u džennet. Ko brata u vjeri nazove bezbožnikom, time ga je uvrijedio, pa ako to ovaj ne bude zaslužio, uvreda se vraća na prvoga. Čovjek daija, koji bude pozivao i navodio druge ljude na stramputicu, pa ga oni budu slijedili, iskusit će istu onakvu kaznu kako će iskusiti njegovi sljedbenici, s tim da se njima od njihove kazne ništa umanjiti neće. A daija koji bude pozivao i upućivao ljude na pravi put, te ga oni budu slijedili, imat će istu nagradu kao i svi oni koji su ga slijedili, s tim da im ništa neće biti umanjeno od njihove nagrade. Čovjeka, kome Allah dadne znanje, pa ga ovaj sakrije i ne prenese na drugog, Allah će na sudnjem danu okovati vatrenim okovom. Onoga, ko porekne očinstvo svome djetetu, dok ga gleda, Allah će odbiti od svoje milosti i zasramiti ga na sudnjem danu pred cijelim svijetom. Pastiru, kome se povjeri stado na čuvanje,
pa ga on ne sačuva i ne uputi, bit će uskraćena Allahova sveobuhvatna milost. Pastiru, koji vara svoje stado, mjesto je u džehennemskoj vatri. Pastiru, koji ne bude imao milosti prema svome stadu, Allah će uskratiti džennet. Muslimana, koji odjene drugog muslimana, koji oskudjeva s odjećom, Allah će odjenuti i obući u zelenu džennetsku odjeću. Muslimana, koji nahrani gladna muslimana, Allah će na sudnjem danu nahraniti džennetskim plodovima. Muslimana, koji napoji žedna muslimana, Allah će na sudnjem danu napojiti džennetskim pićem koji miriše miskom, najljepšim mirisom. Prema vladaru, koji bude postavljen da upravlja nad jednim narodom, te bude blago i lijepo postupao s ljudima, svojim podanicima, uzvišeni Allah će biti blag na sudnjem danu. Najviše dobra i najviše zla čovjeku dolazi od jezika. Ljudi, bojte se Allaha i budite mu pokorni, jer tako mi Allaha koji god vjernik učini nasilje drugom vjerniku, uzvišeni Allah će mu to vratiti na sudnjem danu. Ljudi, ne tražite sukob s neprijateljem i molite se Allahu da vam sačuva zdravlje i sigurnost, a kad se sukobite s neprijateljem, budite hrabri i izdržljivi. Znajte da se džennet zaslužuje pobjedom nad neprijateljem. Zatim je alejhi selam proučio ovu dovu: Bože, koji si Kur'an poslao i objavio, koji oblake pokrećeš i koji neprijateljske vojske pobjeđuješ, ti porazi naše neprijatelje i pomozi nam u borbi protiv njih. Tražite dobro kod onih koji su vedra lica i lijepe naravi, jer je to znak da su plemeniti i darežljivi. Tražite kod Allaha visok položaj time što ćete biti blagi prema onima koji su prema vama grubi i što ćete pomagati oni koji vama pomoć uskraćuju. Kada dijeliš sadaku, prvo izdvoji za svoje potrebe, pa ako ti što preostane, izdvoji dio za svoju obitelj. Od preostalog viška udijelit ćeš jedan dio rodbini, pa ako ti i iza njih ostane, dijelit ćeš redom dalje i dalje. Čovječe, budi pokoran svome stvoritelju, slovit ćeš kao pametan čovjek, a nemoj mu prkositi, bit ćeš nazvan neznalicom. Gradite vaše džamije u velikom broju, a vaše gradove s visokim građevinama. Čuvaj se kletve onoga kome je nepravda učinjena, jer između njegove kletve i Allaha nema zastora. Boj se kletve onoga kome je nepravda učinjena, jer će njegova dova biti uslišana. Boj se Allaha gdje god budeš. Poslije učinjenog lošeg djela uradi jedno dobro, koje će izbrisati ono loše. Sa svijetom postupaj lijepo i dobrodušno. Čuvaj se onog što je Allah zabranio, bit ćeš najpobožniji. Budi zadovoljan s onim što ti je od Allaha određeno, bit ćeš najimućniji. Čini dobro susjedu, bit ćeš pravi vjernik. Želi ljudima ono što želiš sebi, bit ćeš pravi musliman. Nemoj se mnogo smijati, jer pretjeran smijeh umrtvuje srce. Čuvajte se mokraće, jer će čovjek u grobu polagati račun zbog toga. Budite pristojni u kući koja se zove hamam, javno kupatilo, a ako ste u nju ušli, onda se pokrijte. Čuvajte se kletve osobe kojoj je nepravda učinjena, jer Allah uslišava takve kletve. Ona se prenosi oblacima do Allaha. Tako mi moga dostojanstva i veličine moje, ja ću ti sigurno pomoći, pa makar to bilo i kasnije, rekao je Allah Dželešanuhu.
Čuvajte se kletve onoga kome je nepravda učinjena, makar bio i nevjernik, jer toj kletvi nema prepreke. Ona biva usišana kod Allaha Dželešanuhu. Čuvajte se škrtosti, jer je škrtost upropastila one koji su prije vas živjeli, potakla ih je na prolijevanje krvi i na druge zabranjene stvari. Čuvajte se nasilja, jer će nasilje biti tmina, zabluda na sudnjem danu. Čuvajte se škrtosti, jer je škrtost upropastila one koji su živjeli prije vas i navela ih na krvoproliće, i što su sebi dozvolili ono što im je bilo zabranjivano. Obratite pažnju na oštroumnost vjernika, jer on gleda pomoću Allahovog svjetla, nura. Takvom oku istina ne može ostati sakrivena. Bojte se Allaha kada upravljate nad onima koji su vam podčinjeni, ljudi ili životinje. Bojte se Allaha i čuvajte se nepravde prema dvijema nemoćnim osobama, ženi udovici i djetetu siročetu. Bojte se Allaha u pogledu žena. Vi kod njih imate svoja prava, a i one kod vas imaju svoja prava. Bojte se Allaha pri postupku sa domaćim životinjama, jašite ih zdrave i jedite njihovo meso, ako je zdravo i čisto za jelo. Bojte se Allaha Dželešanuhu. Klanjajte 5 dnevnih namaza i postite mjesec Ramaza. Dijelite zekat sa zadovoljstvom, čisteći na taj način svoj metak i svoju dušu. Budite pokorni zapovjednicima kojima ste podčinjeni i koji se zakona drže, pa ćete ući u džennet vašeg gospodara. Bojte se Allaha i budite pravedni prema svojoj djeci. Čuvajte se gubavca kao što se čuvate lava. Bježi od gubavaca kao što bježiš od lava. Čuvajte se džehennemske vatre, makar dijeleći polovicu hurme, a ako ni to nemate, onda lijepom riječi. Grijeh je ono što te peče i ne da ti mira u duši, a što bi ti želio da sakriješ od svijeta. Dvojica su bolji od jednog, trojica od dvojice, a četvorica od trojice, zato se udružite u zajednicu. Na dvojicu Allah neće ni pogledati svojom milošću na sudnjem danu, na onoga koji kida rodbinske veze i onoga koji je loš prema komšijama. Dvojici Allah ubrzava kaznu na ovom svijetu, onome koji čini nasilje i onome koji je neposlušan prema svojim roditeljima. Dvije stvari čovjek mrzi. Mrzi smrt, a ona mu je bolja nego da živi u smutnji i zabludi. I mrzi mali imetak, a za mali imetak će lakše položiti račun na sudnjem danu. Čuvajte se 7 zala, koja upropašćuju onoga koji ih čini. Širka, pretpostavljanja Allahu druga, sihira, vraćanja, ubijanja na pravdi Boga, kamate, imetka jetima, bježanja sa bojnog polja i potvore za blud pobožne i čestite muslimanke. Čuvajte se oholosti, u protivnom će Allah narediti svojim melekima da čovjeka koji ustraje u oholosti upišu u nasilnike. Klanjajte u svojim kućama i ne pretvarajte svoje kuće u grobove. Zabranite svojoj djeci izlazak iz domova u prvi sumrak, jer su to časovi kada se šejtani raziđu po zemlji. Čuvajte se lošeg mišljenja o ljudima. Bavite se obrađivanjem zemlje, jer je to blagoslovljen posao. Čuvaj i održavaj prijateljstvo s prijateljima tvoga umrlog oca. U protivnom, Allah će ugasiti tvoje svjetlo, iman tvoga srca. Vaši zarobljenici, kao i vaša posluga i uopće, svi vama podčinjeni su vaša braća koju je Allah stavio pod vašu vlast.
Neka onaj kome brat bude pod njegovom vlašću hrani brata onim čime sebe hrani, i neka ga odjeva onim čime sebe odjeva. Nemojte ih zaduživati onim što oni ne mogu izvršiti, ali ako ih nečim zadužite, i vi im pomozite. Kad ti Allah podari metak, neka se na tebi vide znakovi Allahovog nikmeta i počasti koju ti je ukazao. Kada vam dođe u posjetu prvak nekog naroda, ukažite mu počast. Ako mi prođe jedan dan u kojem nisam proširio svoje znanje koje me približava uzvišenom Allahu, tada mi taj dan nije blagoslovljen. Kada pristupate namazu, pristupajte tiho i skrušeno. Ono što stignete za imama, uklanjajte, a ono što vam je prošlo, naklanjajte, pošto imam preda sela. Kada čovjek zavoli svoga brata, neka mu kaže da ga zaista voli. Kada neko od vas zavoli drugu osobu, neka joj to saopći, jer će se ta osoba osjećati slično onome koji je voli. Kada Allah zavoli čovjeka, stavi ga na kušnju da bi čuo njegovu skrušenu molitvu. Ako želite da za nekoga saznate kakvo mjesto zaslužuje kod Allaha dželešanuhu, pogledajte kako ga ljudi cijene. Kada muezin zauči ezan petkom u podne, vjernicima postaje zabranjen svaki posao, dok se džuma ne završi. Kada neko od vas odluči da proda nešto od nekretnina, neka to prvo ponudi susjedu. Kada Allah hoće dobro jednom vladaru, učini mu povjerljivim njegova ministra. Ako vladar nešto zaboravi, ministar će ga u tome pomoći. Ali ako mu Allah htjede nešto drugo, dadne mu za ministra nepovjerljivu osobu. Ako vladar nešto zaboravi, ministar ga na to neće podsjetiti, iz zlobe i neprijateljstva. A kada se vladar prisjeti, ministar ga u nakani neće pomoći. Kada Allah hoće dobro čovjeku, dadne mu bogatstvo u duši i bogobojaznost u srcu. A ako Allah hoće da se dogodi zlo jednom čovjeku, učini mu oči gladnim. Kada Allah hoće dobro čovjeku, učini ga učenim u vjeri, sačuva ga od pohlepe za ovim svijetom i da mu da otkrije svoje mahane. Kada Allah hoće dobro čovjeku, ubrza mu kaznu na ovom svijetu, a kada hoće da ga prati zlo, ostavi ga u grijesima, da bi mu odredio odgovarajuću kaznu na budućem svijetu. Kada Allah htjedne da uništi jedno mjesto, dopusti da se pojavi blud i nemoral u njemu. Kada Allah hoće da kazni jedan narod, stavi ga pod vlast obijesnih raskolnika. Kada nešto hoćeš da uradiš, dobro razmisli i ne žuri dok ti Allah ne pokaže izlaz iz teškoća. Kada htjedneš da otkriješ nečije sramote, prisjeti se svojih mahana i nedostataka. Kada se odlučiš da uradiš nešto, dobro razmisli kakve ćeš posljedice imati od toga, pa ako u tom ima dobra, uradi to. A ako vidiš zlo, prođi ga se. Ako želiš da te Allah voli, nemoj pretjerano voljeti ovaj svijet. A ako hoćeš da te svijet voli, sve što ti je višak od imovine, stavi svijetu na raspolaganje. Kada se neko od vas probudi iz sna, neka ne stavlja ruke u posudu dok je ne opere tri puta, jer vi ne znate gdje vam je ruka bila dok ste spavali. Kada se neko od vas probudi iz sna, neka izgovori, hvala Allahu koji mi povrati dušu, dade zdravlje u tijelu i omogući da ga sa zahvalnošću spominje. Čovjek i žena, koji se probude noću da klanjaju dva rekata na file namaza, bit će svrstani među one koji mnogo Allaha spominju. Kada bolesnik zaželi da nešto pojede, dajte mu to.
ako mu nećeš škoditi.